nakon povratka s posudbe. Igrao sam prvi 11, zabija sam gol. Jako sam zadovoljan, hvala trenerima Krstićeviću i Šeparoviću što su mi ukazali povjerenje. Utakmica je bila dobra, oni se branili. Mi smo bili svjesni da će oni igrati bunker i to i bilo je ono najteže kako ćemo to probiti. Ali eto, uspjeli smo. Vukošić je zabija za 1-0 i eto, onda je bilo sve lakše. Dosta uvježbavamo tu igru prema naprijed i te akcije. Trener insistira na tim dubinskim pasovima. I kod drugog gola ja sam evo odigrao s Antom dupli pas i ispalo je na kraju fenomenalno, zabija sam gol. Dobra akcija. I mi nismo imali, tako reći, pravu utakmicu. Nismo odigrali na pripremama, nismo znali ni mi sami kakvi smo. Ali, eto, jučer smo vidjeli da možemo, da smo spremni, da možemo napasti visoko, bez straha i dobro je to izgledalo jučer. A uzvratu, Skonto ekipa koja se jučer branila, odrili su bunker tu, ali mislim da bi oni morali riskirati više sad u idućoj utakmici, da bi morali napasti i morao da gol, a to je i nama šansa da ih kaznimo. Istra je kvalitetan suparnik, imamo dosta dobrih pojedinaca, dobrih igrača, dobrog trenera i bit će dobra utakmica gori, ali mi ćemo sigurno ići na pobjedu kao i svaku drugu utakmicu, tako da ićemo pošteno maksimalno do kraja pa ćemo vidjeti što bude. Nakon ovih svih događanja u klubu proteklih dana i to stvarno svaka čast publici što su došli na olikom broju što su nas podržali, evo i ovim putem bi se zahvalio. Mi smo na svojim, tako reći, leđima iznijeli jučer da ublažimo te probleme oko Hajduka. Skupa s našim navijačima smo došli do te pobjede, eto sad imamo neki, tako reći, mir u kući. Tako da nas ekipa uopće ne dira, ja tu politiku nećemo uopće ulaziti, ni ja, ni ekipa. Nadam se ni trener, to je nas najmanje briga u ovom trenutku. Nama je bitno sad da igramo u utakmice i da sad plasiramo se dalje u nastavak natjecanja ovoga, to jest Europe, i da sad odmah protisred ponovimo utakmicu od jučer i da ne bude problema da dođemo 3 pobjede na startu prvenstva. Što smo gledali po snimkama, ovo je bilo možda i realno, znali smo da ćemo mi kontrolirati utakmicu cijeli 90 minuta, tako se i dogodilo, znali smo da će igrati bunker i najbitnije je što sam govorio i prije utakmice da trebamo zabiti gol u prvih 20 minuta, pola sata i ćemo biti poslije lakše, tako smo taj plan smo uspjeli ostvariti i na kraju zasluženo pobjedili. To je mene čast, ja sam kapetan bio, kad me trener Vučević ima godinu dana i po imenovao u Tursku na pripremama, kad nije bilo Andrića, bio ozlijeđen. U ime tu bili su dosta stari igrača, Buljat, Već, Suba, tako da su oni se dogovorili da pustu meni da to račun svih zalaganja i ulaska u prvu ekipu, da ja to budem. Eto, ja sam bio zamjenik Andriću, eto, sad nažalost žao mi je što Srđana nema, ali eto, opet se red na meni, eto, ja se opravdati i nastavit ću svaku utakmicu odigrati kao jučer, pružiti svoj maksimum. Ja se već jednom godinu osjećam, možda kada imam i 26-27 godina, ono igram već tu 3 sezone u Hajduku i stvarno iz utakmicu osjećam se puno zreliji i puno bolji igrač, i normalno to dođe samo od sebe, već 3 godine imam već 101 utakmicu, tako da je to dosta puno za moje godine, tako da uopće s tim više ne zamaram se, samo vjerujem sebe i da još mogu iz utakmicu dizati svoju kvalitetu. Nas smo sve ekipa, svi živimo skupa, svi smo dobri prijatelji tu i normalno da je lijepo biti i kapetan Hajduka, svi znamo što znači Hajduk u Dalmaciji, tako i mene, opet to je drugi problem što klub u teškim financijskim uvjetima normalno prodaju igrače, žele se riješiti svake godine dvije prodati najbolja 2-3 igrača. Smo vjerovali da ćemo utakmicu pred Skonto odigrati odlično, pogotovo još tu je bio pun poljud, morali smo i navijačima se dužiti na tom velikome povjerenju i strpljivosti, stvarno nije u 90 minuta, nije bio niti jedan zvižduk, prije smo i kad smo znali voditi po 2-3-0, odigramo golmanu našem, bude zvižduk, sam jučer smo 5 puta odigrali sa Šiljom, nazad donja linija i dodavala se, niti jedan zvižduk nije bio, to je još jedan znak da nam vjeruju i da nema ništa protiv nas i da imaju strpljenja u mladu momčade, što je najbitnije sada.